Poštovani gledatelji, započinju najnovije Kroinfo vijesti. U podružnici Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Sombor u utorak 1. ožujka formiran je forum žena, a za predsjednicu je jednoglasno izabrana Janja Borovac. Njena zamjenica bit će Zlata Medved, dok će dužnost tajnice obnašati Snežana Periškić. Nazočnima se obratio i Tomislav Žigmanov, predsjednik DSHV-a, podsjetivši da su Hrvati nacionalna zajednica koja dugo živi na ovim prostorima, a njeni predstavnici ostavili su vidne tragove u društvenom, kulturnom, sportskom i političkom životu. Predsjednik je naglasio kako je cilj da se povijest nastavi, da članovi hrvatske zajednice u različitim područjima društvenog života ostavljaju tragove, da su talenti zajednice i znanja ostvare, unapređuju i razvijaju. Žigmanov nadalje objašnjava kako u svakoj demokratski orijentiranoj stranci žene zauzimaju sve značajnije mjesto, pa je tako i u DSHV-u i već više od 10 godina postoji i forum žena. Žene koje imaju specifične potrebe, specifične interese i zahtjeve, kada je u pitanju politički život, moraju biti vidljive i u DSHV-u, kazao je Tomislav Žigmanov. Zajednica Hrvata u Austriji u okolici Salzburga sve je veća. Većina ih se, kako smo otkrili za nedavna posjeta, može vidjeti nedjeljom poslje podne na hrvatskoj misiji u gradiću Radštad. Tu zatičemo Josipu Grlić, koja nam objašnjava zašto svoju djecu vodi u crkvu. Moja djeca odgajam normalno na hrvatski jezik, idemo isto nedjeljom u crkvu, da isto mi se znaju na hrvatski. Smilova nam se svemoći Bog, otpustio nam grijehe naše. Misu na hrvatskom jeziku vodi Franjevac Ivan Cvetković. Pripada Hrvatskoj katoličkoj misiji pri Salzburškoj biskupiji, koja je dugo uz hrvatski puk na ovim prostorima Austrije. Već poslije drugog svjetskog rata, već prečasni Vilim Cecilja počinje okupljati hrvatski narod poslije 45. Kasnije je to već po filijalama prije 40 godina pokojni sada velečasni Ivan Olujić, znači okupljuje sve koji su bili raštrkani po cijeloj biskupiji. Na ovoj tjednoj misiji bilo je više od 100 doseljenih Hrvata, koji zbog ovoga prevaljuju više desetaka kilometara. Među vjernicima bila je i Zora Leko iz mjesta Altermark, koja se s mužem doselila prije 35 godina. Mi smo najstariji, još jedna obitelj što ima sa djecom, mi smo sami ovdje bili. Skupljali smo se, manjina nas je bila, nije nas puno bilo. Međutim, kad je došlo sad, evo, u zadnje vrijeme, kako reći, za vrijeme rata, onda je došlo više i tako da nas je, hvala Bogu, puna množina, možemo reći. Za razliku od sestara Vincetić, koje su rođene u Bosni, djeca starijih hrvatskih auslendera nisu toliko posvećena čuvanju korijena. Župnik Cvetković, međutim, ne gubi nadu. A neke, nažalost, već se i srame da su od kusu, što su, žele se asimilirati, biti u nekome austrijskom društvu. Neki još uporno njeguju hrvatski jezik i ne dopuštaju djeci da u kući pričaju na hrvatskom jeziku. Znači, ima jedan veliki miks, ali evo, po današnjem broju ljudi vidi se da, iako još uvijek ljudi vole Boga moliti na svom maternjem jeziku. Prema podacima Hrvatske katoličke misije, u regiji koje pripada biskupiji Salzburg živi oko 15.000 Hrvata. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je kako će izvanredni izbori u Srbiji biti najvjerojatnije održani 24. travnja. Gostujući na radioteleviziji Srbije, on je kazao da će vlada Srbije u naredna dva dana uputiti predsjedniku Tomislavu Nikoliću obrazloženi prijedlog za raspuštanje Skupštine. Koalicija vojvođanskih nevladinih organizacija Građanska Vojvodina poziva civilne organizacije, javne ličnosti i građane Srbije i Vojvodine da se solidiraju s književnikom Filipom Davidom, koji se već danima nalazi na meti napada provladinih i ekstremističkih medija, napada koji imaju i fašistički, odnosno antisemitski znak. Filip David je postao meta prijetnji, uvreda i difamacije nakon što se na jednom skupu u Narodnoj knjižnici Srbije javno ogradio od prisustva Tomislava Nikolića, predsjednika Srbije, podsjećajući na politiku koju je vodio i zastupao, a koji su karakterizirali ratni pohodi i jezivi zločini počinjeni nad građanima susjednih država.
David je svojim hrabrim gestom održao lekciju ne samo Tomislavu Nikoliću, već i svima onima koji su ili doprinjeli ili dobrovoljno pristali na to da se u zaborav gurne vrijeme rata i zločina i izbjegne odgovornost za politiku koja je produkovala smrt desetaka tisuća ljudi na prostorima bivše Jugoslavije, stoji u priopćenju Građanske Vojvodine. Novi broj tjednika Hrvatska riječ, koji izlazi sutra 4. ožujka, piše o napadu na fra Josipa Špehara, predstojnika samostana u Baču, kao i o provedbi sporazuma o zaštiti manjine Srbije i Hrvatske, temi kojoj je bio posvećen okrugli stol u Subotici. Hrvatska riječ piše i o ovogodišnjem proračunu Hrvatskog nacionalnog vijeća, koji je donijet na prošlotjednoj sjednici toga tijela. A možete saznati i kako je bilo na predstavljanju knjige Ispovijest crkvenog pauka velečasnog Dragana Muharema. Novi broj piše i o Saboru zemljoradnika Srijema te o godišnjoj skupštini Hrvatskog kulturnog društva ŠID. U intervju za tjedni govori Marko Samardžija, autor knjige Srpsko-hrvatski objasnidbeni rječnik. Bilo bi to sve za danas u Kroinfo vijestima. Hvala na pozornosti.